od vremena božjeg poslanika u aselam pa do dana današnjeg u umetu u islamu ima jedna frakcija koja se zove haridžije njihova glavna odlika jeste proglašavanje muslimana nevjernicima za njih po njihovom vjerovanju kada musliman uradi veliki grijeh oni ga zbog toga proglašavaju nevjernikom Allah poslanik Ali se ukazao je na opasnost takve sekte, ukazao je na njihove osobine. Nažalost Živimo u vremenu interneta, živimo u vremenu društvenih mreža, živimo u vremenu kada insan može se sakriti iza različiti nikova i govoriti, tumačiti vjeru i tako dalje. Pa to bude smutnja i fitna određenim mladincima koji se vraćaju u vjeri. Pa je u današnje vrijeme nastalo mnogo problema u umetu zbog ovog pitanja. Što se ljudi olako poigravaju sa proglašavanjem muslimana nevjernicima. Imamo nekoliko stvari koje moramo spomenuti vezano za ovu temu. Prva stvar, ako neko za sebe kaže da je musliman, on takav ostaje, on takav ostaje, to je njegova osnova proglasiti nekog muslimana nemuslimanom nije posao pod navnim znacima nas običnog naroda i ako dođe se u situaciju da nekoga treba muslimana proglasiti nevjernikom, onda to rade veliki učenjaci i onda to radi kadije to ne radi pod navnim znacima obični narod zašto jer je to Znači, izuzetno osjetljivo e, poglavlje. Vidjet ćemo koliko osjetljivo, ako čovjek pogriješi, vraća se to na njega. Ako čovjek nekom je rekne nevjerniče, a on nije nevjernik, onda se to vraća na njega. Pa nije naše, moje, niti vaše, da se e, igramo sa tom temom proglašavanje ljudi nevjernicima. Da ne govorimo koliko je to kompleksna tema. Islamski učenjaci su o tome pisali tomove. Mi smo, hvala Allahu pred, znači na vrijeme reagirali. Još 2005. jedan lijep broj daja napisao jedan veliki proglas, potpisao se u kojem su upozorili omladinu da se ne igraju sa pitanjima tekfira. I ono što je se dešavalo po Iraku, što se dešavalo po Siriji, te neka islamska država, te hilafet, sve to ima veze sa proglašavanjem muslimana nevjernicima. Pa mnogo bitna i mnogo osjetljiva tema da se čovjek posveti sebi, odgoju sebe, svoje duše, svoje poruci, pozivanju rodbine i prijatelja u islam, a ne da mu bude posao proglašavanje ljudi nevjernicima. Da ne govorimo što velik broj tih omladinaca koji se e, igra sa tim opasnim pitanjima ne poznaje arapski jezik nije nikada pročitao ni jednu knjigu koja govori o tekfiru. Velik broj omladinaca koji se poigrava sa tekfirom ne zna napraviti razliku između dijelo nevjerstva i nevjernik. Može čovjek u islamu da uradi dijelo nevjerstva i da nije nevjernik. Nije znači uzročno posljedična veza čovjek uradio dijelo nevjerstva, apsolutno mora biti nevjernik. Nije tačno velik broj naših tih omladinaca koji se poigrava sa pitanjem tekfira, oni nekog proglase nevjernikom i onda kažu god ovog čovjeka ne smatra nevjernikom i on je nevjernik. Jer musliman mora nevjernika smatrati nevjernikom. Pa su polupali ponovo lončiće gdje se ovo pravilo Smatrati nevjernika nevjernikom odnosi se na nevjernike koji za sebe kažu da su nevjernici, a ne odnosi se na nekoga koga neko nakon na ofrlje proglasi nevjernikom. Pa su to mnogo, mnogo kompleksna pitanja. Iz njih proizilaze mnoge, mnogi, drugi propisi. Ako nekoga proglasimo nevjernikom, on je murted, otpadnik od vjeri. Mnogo teške teme. Pa braću, moja draga i cijene sestre, nemojte se igrati sa ovim temama. Nemojte se igrati sa ovim pitanjima, pogotovo mi, ljudi koji ne znamo arapski jezik, koji nismo pročitali knjige koji tretiraju tu temu. Mi imamo posebno podneblje, na našem podneblju je bio komunizam 50 godina. Ljudi su se dobro udaljili od vjere pod pritiskom komunizma. Sada je veoma osjetljivo govoriti o ovim pitanjima. Da li ljudi imaju opravdanje gdje su bili 50 godina ili nemaju opravdanje? Tako da čovjek ne smije se poigravati sa ovim pitanjima. Kaže se u 1732. hadisu od Ibnu Omara, radi Allah, to je da je Allah busanik, ali i sad sam rekao, kada neko svome bratu muslimanu kaže nevjerniče, jedan od njih dvojice neminovno jeste takav. Ako onaj kome je riječi upućena u istinu bude takav, nevijesto tog čovjeka je potvrđeno. Ali ako to ne bude istina, tada će se ono vratiti onome koje, onome komu je te riječi uputio. Hadi bilježi Boharija i Muslim. Mnogo opasno. Ako rekne čovjek za, za nekoga nevjernik, on nije nevjernik, to se vraća na njega. Jeste vidjeli neki dan, ja ne želim ovdje da govorim da sebe branim, Imam potrebu, ali kada ti upaljeni, Mladići stavi dvadeset ljudi na jednu plakatu njihove slike, među njima su hafizi, alimi, daje, magistri, doktori i napišu jednu riječ kjafiri. Dobro, možda neko među njima jest, ali možda neko nije. Valja Allahu dževab abdati na sudnjem danu jedna riječ nakon napisana kjafiri. Pa se insan treba paziti ako nekog proglasi nevjernikom. A on nije nevjernik, to se vraća na njega. Da ne govorimo o pravnim posljedicama, šta znači reći za nekog da je murted? Nema više nasljedstva sa njim. Njegovo meso se ne jede, za njega se ne udaje i tako dalje. Proizilaze mnoga, mnoga druga pitanja iz toga da insan nekoga proglasi nevjernikom. Zato je potrebna specijalizacija, zato je potrebno znanje, bogobojaznost, godine, iskustvo, struka. Mi u dosta slučajeva ne znamo šta abdest kvari, Kamo li da se smijemo bačkati sa najkomplikovanijim pitanjem u islamu? Proglašavanje pojedinca nevjernikom u islamu je najteže i najkomplikovanije pitanje. Najveći ali mi se suzdržavaju određenu osobu proglasiti nevjernikom. Da ne daj Bože ne bi pali u ovu. Svakako u islamu ima tekfir, ima proglašavanje ljudi nevjernikom, ima otpadništvo, ima riddet, ima murted, ali to nije za nas. Pa Allah vas nagradio svakim dobrom. Čuvajte se, čuvajte se toga da upadnemo u ono za čega nismo, do čega nismo dorasli. U 1733. hadisu debu zera se prenosi da čuva Allahu poslanika kako kaže ko nekog muslimana proglasi nevjernikom ili mu kaže Allahov neprijatelju, a on ne bude takav, tada se te riječi vraćaju onome prvom. Opet isti hadis sa istim značenjem kada insan nekome rekne da je kjafir, ili mu rekni Allahov neprijatelju. Gotovo Allahov neprijatelje, ne, nevjernik. Kaže te riječi, ako ne budu takvi, vraćaju se na njega. Pa se čuvajte, čuvajte, Allah vas nagradio svakim dobrom, nemojte se poigravati sa ovim temama. Ovo su mnogo, mnogo komplikovana i teška pitanja od kojih se suzdržaju najveći učenjaci umeta i planeti. Da ne govorimo o nama koji možda ne znamo e, arapski, ne znamo osnove svoje vjere. jučer smo možda bili u diskoteci, izbacivači i tako dalje. I danas mi hoćemo, kaže čovjek, u Bosni ima samo 13 ljudi muslimana. U velikoj kladuši ima samo jedan musliman i tako dalje. Mnogo opasne, mnogo opasne teme. <clears throat>